Dragi gledatelji Kino TV-a, moje ime je Nera Stipićević, a film koji ću vam danas predstaviti je film Justina Chadwicka, Dvije sestre, Boleyn za kralja. Činjenice znamo, Henry VIII imao je 6 žena, 2 je dao pogubiti, zavadio se s katoličkom crkvom zbog razvoda braka i osnovao englesku crkvu. Međutim, malo je poznato da Anne Boleyn, uvijek me zeza to, Boleyn, kraljeva druga supruga, majka kasnije najdugovječnije prijestolonasljednice Elizabete I, nije bila jedina iz svoje loze koja je ljubovala s Henrikom VIII. Njezina sestra Mary, koja je istinski voljela kralja, pomutila joj je planove na putu prema engleskom tronu. E sad, ova kostimirana melodrama snimljena je prema romanu Philip Gregory, i vraćena su prošlost, kada su zakoni i muško-ženski odnosi bili potpuno drugačiji nego danas. Osobno, pa teško mi je bilo podsjetiti se da su se nekada ugovarali brakovi, da su politički potezi i tada znali biti posljedica ljubavnih i proračunatih odnosa, te da, nažalost, i danas ljudska glad za moći i vlašću znaju imati pogubne posljedice. Atraktivni glumci Scarlett Johansson, Natalie Portman, Eric Bana, Australac hrvatskog podrijetla koji glumi Henrika, redatelj s pedigreom Justin Chadwick, odličan scenarist Peter Morgan, napisao je Kraljicu i posljednjeg škotskog kralja, bogata produkcija, priča o rivalstvu dviju sestara plemičkoga podrijetla u izvrsno dočaranom kontekstu engleskog 16. stoljeća, pa ne bi vas smjela ostaviti ravnodušnima nakon ove moje najave.